Dobar večer, 18. sati, počinje dnevnik N1. Rekordna turistička sezona donijela milijunske poraste, izgrađeno 40 hotela, a grade se i novi, najviše turista tradicionalno iz Njemačke. Veliki porast dolazaka gostiju iz Koreje i SAD-a. Evo što smo još izdvojili. Riječani o INA-i, radnici rafinerije pozdravljaju nastojanje premijera Plenkovića o vraćanju INA-e u hrvatske ruke. Hoće li nakon Splita i Dubrovnika i Varaždin na listu gradova u kojima je pao proračun? Vijećnici odlučuju o privremenom financiranju. Gost dnevnika Goran Habuš. Državno tužiteljstvo Bosne i Hercegovine diglo optužnicu protiv bivših pripadnika HVO-a za zločin u Orašju. Građani s optimizmom očekuju ulazak u 2007. Lijepe želje i darove i izbjeglicama smještenim u zagrebačkom hotelu Porin uručio gradonačelnik Bandić. Iako je Hrvatska u godinu dana promijenila tri ministra turizma, iza nas je nikad bolja turistička sezona. Već ove godine turistička noćenja približila su se ciljevima za strategiju iz 2020. godine, a novi ministar Gari Cappelli najavljuje nastavak rasta, ali otkriva planove za početak svog mandata. Detalje zna Antonio Zavada. Zagrebački prosinac zaokružio je novu rekordnu turističku sezonu. Uoči nove godine slobodan krevet teško je naći, jer gotovo sve sobe rezervirali su turisti iz cijelog svijeta. Na plaže u Singapuru mogu ići svaki dan. Tamo je ljeto cijele godine i ne želim plaže na godišnjem. Ali zato nemamo zimu, a pogledajte ovo vrijeme. Za mene je ovo fantastična promjena. Ovakav zimski ugođaj nikad neću zaboraviti. Uspomene iz Hrvatske ove godine nosi 16 milijuna i 300 tisuća turista, koje su ostvarili više od 91 milijun noćenja, 11 više nego lani. Najviše ih očekivano stiže iz Njemačke, Slovenije i Austrije. Najpopularnije destinacije su Dubrovnik, Poreč i Rovinj, no pravi zimski hit je Zagreb, koji svojim adventom, ali i događanjima oko nove godine, obara sve rekorde. Uistinu jako sitno brojimo do 2 milijuna ostvarenih noćenja u gradu Zagrebu, s obzirom smo u Hrvatskoj prava city break destinacija koju obilježava kratko zadržavanje gostiju u destinaciji, ali nas jako veseli da smo ove godine čak više od 20 dana ranije oborili rekord prvog milijuna dolazaka. Ove godine ćemo vjerojatno završiti negdje, ne možemo točno još utvrditi, ali se nadamo da ćemo biti negdje na 9,5 milijardi eura, što je sjajan rezultat, sigurno rast veliki. Do 2020. godine cilj je premašiti 14 milijardi eura prihoda, a za to će biti ključna ponuda te novi hoteli. Ide se najviše sa investicijama 4 i 5, naročito zvjezdica. Očito, gosti traže određeni luksus, traže wellnesse, traže dodatne mogućnosti dok borave u Republici Hrvatskoj, a to znači spremni su više platiti. Sve su to izazovi za iduću godinu. Svake godine igramo novo prvenstvo. Svaka ekipa ima neku novu taktiku. Hrvatska je ušla u tu, ajmo tako reći, Premier ligu. Već dvije godine smo među vodećim zemljama na Mediteranu. A tamo se na godinu očekuje oporavak Turske, Grčke i Egipta, koji bi mogli odvesti dio turista, pa Hrvatska traže put i prema Aziji. Da iskoračimo se na kinesko tržište, naravno tu je i Japan i Koreja, koja recimo u Zagrebu ima 300% povećanje broja gostiju. Iduća godina bit će drugčija i zbog veće stope PDV-a na ugostiteljske usluge, zbog čega mnogi već sada najavljuju više cijene. Prvo moramo poraditi na kvaliteti. Ne samo išli linearno reći sad ćemo im poskupiti zato što je PDV tako dalje. Ok, negdje će se i to desiti, evidentno jasno. Međutim, dokazat ćemo da i ukoliko dođe do malih poskupljenja, da kvalitetom ćemo parirati bez obzira na sve i konkurentnim zemljama u okruženju. Razgovori oko mogućih kompenzacija se nastavljaju, a Cappelli poručuje da se za 2 mjeseca očekuju i detalji oko kroka. Antonio Zavada, N1 Zagreb. I prije nego li je postupak arbitražnog spora u Cirihu završio negativno po Hrvatsku, pa je premijer najavio nakanu njezina povratka u hrvatsko vlasništvo, puno se govorilo o tome kako MOL ne ulaže u obnovu i modernizaciju rafinerija u Sisku i Rijeci. Mišljenje Riječana nakon promjene situacije otišla je provjeriti naša Nikolina Zavišić. Dobar dan. Evo, izvolite, imam jedan poklon za vas.
Ovo su kamenčići sa naše plaže koje sam prikupila nakon onečišćenja koje je napravila INA u petom mjesecu, 12. svibnja ove godine. Buka i smrad su autentični suveniri Urinja u kojem se nalaze pogoni Riječke rafinerije. Buka je konstantno u prekoračenju, to sva mjerenja svih ovlaštenih kuća koje smo do sada angažirali potvrđuju. Jednako se odnosi i na H2S, na sumporovodik koji nije otrovan, ali je vrlo neugodnog mirisa, isto smanjuje kvalitetu života, pa eto mi se tu susjedi pitamo tko je INA da nam tako olako stavlja takve uvjete da ne možemo normalno živjeti. Druga faza modernizacije kasni. Odluku vlade da krene u preuzimanje INA-e 600 radnika koji žive od rafinerije pozdravljaju, ali s oprezom. Kako su napisali u biltenu koji su tim povodom izdali. Ukoliko povratom INA-e u hrvatsko vlasništvo ponovo dobijemo kompaniju koja će služiti kao poligon za uhljebljivanje političkih podobnika ili kompaniju koja će tražiti novog strateškog partnera koji će daljnjom racionalizacijom raditi na korist štete radnika INA-e, takvu INA-u ne podržavamo. Zbog stanja u rafineriji iz ureda Primorsko-goranskog župana odaslano je više dopisa prema INI i vladi. Ono što se mogu javno pitati kao i vjerojatno svi građani Hrvatske što smo je prodavali da bi je kupovali. Već je pitanje od toga kako ćemo i čime platiti je, gdje je poslovni plan INE, što sa njom, koliko treba uložiti u Sisak, koliko u Rijeku, a kakva je pozicija na tržištu i gdje je tržište. Kad se pređe Krčki most, ulazi se u 2020. godinu, jer stanovnici otoka Krka već sad recikliraju 54% svog otpada. Do 2030. godine žele postati prvi energetski neovisan CO2 otok na Mediteranu. Leđa su okrenuli Riječkoj rafineriji fosilnim gorivima, gledaju u budućnost. Ta kompanija mora sama po sebi kolapsirati zbog dvije promjene koje se događaju oko nas. To je kraj ere fosilnih goriva, jer su obnovljivi došli skoro jednaku cijenu kao i fosilna goriva. I kao drugo, klimatske promjene. Postoji konferencija u Parizu koja traži od svih država da smanje emisije CO2. Dakle, kupovine kompanije za naftni biznis je kao kupovati recimo i drenjake polovine od 19. stoljeća kada svi će biti parobrodi na moru. To je jednostavno nešto što dugoročno nema logike, iako je politička logika momenta bila veoma jasna, to će bio čisti spin da smiri javnost zbog gubitka arbitraže. Bura je raspuhala smrad Riječke rafinerije, ali ne može neizvjesnost oko njene budućnosti. Nikolina Zavišić, Urinj. Nakon što je jučer ministar zaštite okoliša i energetike Slaven Dobrović lakonski rekao da plan gospodarenja otpadom ponovno nije na sjednici vlade iz formalnih razloga, neslužbene informacije iz vlade idu u smjeru da plan neće na sjednicu dok ne bude usuglašen sa svim zainteresiranim stranama. Primjedbe imaju i u HUP-u. Poslodavci se među ostalom ne slažu s drastičnim smanjivanjem kapaciteta već planiranih centara za gospodarenje otpadom. Bivši ministar Mihajl Zmajlović misli da oko plana postoji vidno neslaganje MOST-a i HDZ-a, a tvrdi da postoji realna opasnost da zbog kašnjenja plaćamo penale Europskoj komisiji. Zelene udruge na ministrovoj su strani i problem vide u interesnim lobijima i, kako kažu, nesposobnim županima. Plan gospodarenja otpadom ova vlada donosi zapravo zadnjih godinu dana, dakle HDZ-ova i MOST-ova vlada. Zadnjih godinu dana 4 ili 5 puta skida taj plan sa dnevnog reda sjednice. Dakle, to govori upravo u prilog tome da postoje ozbiljni prepor između HDZ-a i MOST-a. I u konačnici rezultat svega toga je da, evo, na kraju godine mi nećemo stići, dakle, donijeti taj plan, što je obveza da bismo mogli koristiti europska sredstva iz operativnog programa Kohezija, konkurentnost i kohezija. To je jedno. Drugo, mi smo cijelu ovu godinu, dakle, ova vlada je cijelu ovu godinu propustila pokrenuti investicije u vrijednosti od 2 milijarde kuna. Dakle, ostavljeni su bili poslovi, dakle trebalo sklopiti samo ugovor u vrijednosti od 2 milijarde kuna da se nastave graditi ti centri za gospodarenje otpadom i oni su jedan od glavnih načina kako da ostvarimo ciljeve koje nam je postavila Europska unija. Cijela je priča da ono što je Dobrović predložio, nam je Dobrović radio prije 10 godina projekt koji je ovdje uspio kao društveni projekt, je nešto toliko elementarno i jednostavno, to je protiv interesa lobija. Centri za gospodarenje otpadom su, kao prvo, preveliki, kao drugo, sa krivom tehnologijom,
Kao treće, ima ih previše i kao četvrti sa lošom mikrolokacijom. Pa ćete recimo voziti smeće nerazvrstano sa Lošinja preko cijelog Lošinja, Cresa, Krka na kopnu pa iza brda na Marinšćinu. Ono što je problem cijelog tog sustava, da mi imamo elementarnu stvar koju smo radili stoljećima na ovim prostorima, zastavali otpad u primarnoj selekciji i sad kad se to zatražilo, došlo do pobune. Zbog čega? Zbog interesa župana, uglavnom sa juga Hrvatske, kojima centri su jedini zapravo način da spase stvar, a problem je u tome što su oni zapošljavali desetljećima nesposobne kadrove koje vode komunalna poduzeća, razgovarao sam sa desecima njih pa znam o čemu pričam, koji nisu u stanju napraviti primarnu selekciju. Jedan od gradova koji je imao problem zbrinjavanja otpadom bio je Varaždin, no taj grad sada ima drugi problem. Cijeli dan trajala je neizvjesnost hoće li Varaždin dobiti proračun za iduću godinu. Neposredno prije dnevnika proračun je izglasan. Idemo uživo do Varaždina gdje naša reporterka Ana Mlinarić. Ana, Varaždin je izbjegao u zadnji tren na privremeno financiranje i povjerenika. Tko je presudio da proračun prođe? Pa evo ovako, dakle, Varaždin je još jedan grad u Hrvatskoj u kojem je pao proračun ovog posljednjeg dana, radnog dana 2016. Gradski vijećnici odlučivali su hoće li gradom do svibanjskih izbora upravljati povjerenik ili će na snagu stupiti odluka o privremenom financiranju. To bi značilo da će grad do 31.3. voditi aktualni gradonačelnik. To znači da on, dakle, do 31.3. ima rok pokušati još jednom donijeti proračun. Ne donese li se proračun do svibanjskih izbora, grad vodi povjerenik. Zašto je to toliko zanimljivo i zašto tu priliku koriste uglavnom vladajući? Pa želi se osigurati puno bolju startnu poziciju pred lokalne izbore. Naime, povjerenike imenuje Ministarstvo uprave, u ovom konkretnom slučaju to je MOST-ov ministar Ivan Kovačić. Dakle, na čelu svih gradova u kojima je pao proračun vodit će ih, dakle, osobe čije će imenovanje se donijeti na temelju političke odluke i dogovora HDZ-a i MOST-a. O konkretnoj situaciji u Varaždinu razgovaram sa varaždinskim gradonačelnikom Goranom Habušem iz redova HNS-a. Dobro vam večer. Dobro večer vama i svim vašim gledateljima. Evo, dakle, donesena je odluka o privremenom financiranju. Što to konkretno znači? Pa evo, dakle, na neki način grad će biti do formiranja novog proračuna sve izglednije da će to biti negdje tek u 7. ili 8. mjesecu ove godine na aparatima. Ili možda vam slikovito objasnim, kad krećete na put koji je dugačak 1000 km, a imate gorivo svega za 250 km. Dakle, neće biti projekata, neće biti svega onoga na što su Varaždinci navikli i mi ćemo morati, evo, zbog upravo istine i odgovornosti prema građanima, napraviti vrlo ubrzo jednu prezentaciju čega će se sve, nažalost, Varaždinci morati odreći. Biće tu puno stvari po kojima smo bili prvi u Hrvatskoj. To su, dakle, evo, za sada, kako stvari stoje, besplatni udžbenici i radne bilježnice, jer se neće moći provesti nabava do 9. mjeseca kad počne škola. Neće biti uskrsnica za umirovljenike, neće ići dogradnja i rekonstrukcija 6. osnovne škole, instalacije u 5. osnovnoj školi, nećemo moći kupiti Varteksovu rovnu kuću. Što hoće? Što će biti u odluci? Dakle, bit će klasično financiranje plaća i materijalnih troškova i to je to. Kako gledate ovu odluku o privremenom financiranju? Nju je predložio MOST-ov zastupnik Robert Podolnjak, a jučer je glasao protiv proračuna. Dakle, nije Robert Podolnjak predložio odluku o privremenom financiranju. Jučer je to rekao na sjednici. Predlagač te odluke može biti jedino gradonačelnik. Dakle, on je rekao da je to jedna od opcija. Ponavljam, razlika između povjerenika i između privremenog financiranja u tome što ću grad voditi ova tri mjeseca ja, a ne povjerenik. Dakle, samo u tome. Manje više što se tiče financija, bilo kakvih troškova, bilo kakvih ugovaranja novih poslova investicija, stvar je potpuno identična, vodi ovo grad povjerenik ili gradonačelnik. Vidite li ovo kao političku spregu HDZ-a i MOST-a? Apsolutno, pogledajte, dakle, u godini pred izbore, dakle, pet mjeseci prije izbora, rušiti gradski proračun sasvim sigurno nije mudro i nije razumno. Naime, ako znamo da će biti sasvim sigurno dva kruga, ako znamo da će vijeće biti konstituirano tek negdje u 6. ili početkom 7. mjeseca, znači da će novi gradonačelnik, novo gradsko vijeće moći raspravljati o proračunu tek negdje početkom 8. mjeseca, što znači da je projektno 2017. definitivno izgubljena. Prema tome, radi se sasvim sigurno o političkoj odluci, što govori u prilog i činjenica da niti jedan klub vijećnika nije podnio niti jedan amandman na predloženi proračun.
podnio SDP, ako se ne varam. U kakvim odnosima su u Varaždinu HNS i SDP? U dobrim smo odnosima, korektni, dakle 5,5 godina smo koalicija, naravno kao i svugdje, u svakom braku ima trzavica, ali evo za sada smo sve naše nesporazume, ako ih je bilo, uspjeli kvalitetno riješiti. Kako gledate na najavljenu kandidaturu zamjenika župana iz redova SDP-a koji se želi kandidirati za varaždinskog gradonačelnika? Svako ima pravo istaknuti kandidaturu, pa tako i moj kolega Kišić. Biće mi drago da imam evo i njega kao suparnika. Hoćete li vi tražiti još jedno povjerenje građana? Apsolutno. A recite mi, je li točno, jeste li to zapravo dogovorili sa Ivanom Vrdoljakom, predsjednikom HNS-a? Ne, dakle, meni je onaj prvi nekakva instanca koja odlučuje moje kandidature i moja podružnica HNS-a grada Varaždina. Ako dobijem njihovo zeleno svjetlo da se kandidiram, tada ću biti kandidat na izborima. Je li točno da ste bili na sastanku sa Ivanom Vrdoljakom, na kojem je on zapravo rekao da na vas više ne računa na ovoj poziciji? Ne, dakle, bio sam na sastanku s predsjednikom stranke, razgovarali smo o ovoj situaciji i o činjenici da ćemo imati protukandidata iz redova našeg dosadašnjeg koalicijskog partnera. Pitao me kako stvari stoje u Varaždinu, kako ja vidim na to, da li imamo realno šanse pobijediti, nešto sam ja odgovorio pozitivno. To je bio razgovor između mene i predsjednika HNS-a Ivana Vrdoljaka. Puno hvala. Hvala i vama. Evo, bio je ovo gradonačelnik Varaždina. Varaždin nije jedini grad u kojem je pao proračun. Proračun je pao i u Dubrovniku, u Sinju, u Zagrebu se za dlaku izmaknuo. A možda je zanimljivo reći, jedini proračun koji je pao, a gdje vlast drži sada oni koji su na vlasti u državi, je općina Velika Kopanica. Tamo je pao proračun Mostovke, Ružice, Vukovac. Hvala ti, Ana, tebi i tvom gostu. Predsjednik vlade Andrej Plenković obratio se građanima i čestitao im novu godinu. Naveo je da je 2016. bila posebna jer smo imali čak tri vlade i prijevremene parlamentarne izbore. Pohvalio se da je njegova vlada u kratkom vremenu promijenila ozračje u društvu te donijela niz odluka koje Hrvatsku mijenjaju na bolje. Od 1. siječnja građani, obrtnici i poduzetnici plaćat će manje poreze zbog reforme koja porezni sustav čini jednostavnijim, konkurentnijim i pravednijim. Donijeli smo kvalitetan i racionalan proračun za 2017. ključan financijski dokument države koji je utemeljen na programu vlade. Kao mjera aktivne demografske politike, njime su predviđena sredstva za značajno povećanje rodiljnih i roditeljskih naknada u drugoj polovici sljedeće godine. Rastu izdvajanja za znanost i obrazovanje, stambeno zbrinjavanje mladih, hrvatske branitelje i oružane snage. Povećana je osnovica plaće u javnom sektoru za 103 kune, a minimalna plaća za 156 kuna, što je uz isplaćenu božićnicu nakon niza godina važan signal društvene solidarnosti. Mnogi izazovi su još uvijek pred nama. Marljiv rad nije uvijek primjereno nagrađen, a dio naših sugrađana ne može pronaći posao ili osigurati dostojanstven život za svoje obitelji. Razvoj hrvatskog gospodarstva stoga će biti glavna zadaća u 2017. Ohrabreni dobrim gospodarskim pokazateljima nastavit ćemo s donošenjem mjera koje će olakšati poslovanje, povećati konkurentnost, zaposlenost te ulaganja i izvoz. Nakon provedene istrage, USKOK je na Županijskom sudu u Zagrebu podigao optužnicu protiv dvojice hrvatskih državljana zbog sumnje na počinjenja kaznenih djela primanja i davanja mita u slučaju remonta MIG-ova 21, odnosno kod izbora gdje će se remont MIG-ova Hrvatske vojske obaviti. Prema optužnici, prvo okrivljeni kao načelnik odjela održavanja i remonta Zrakoplovno-tehničkog zavoda zapovjedništva za logistiku u MORH-u i kao član tehničkog povjerenstva MORH-a za analizu isplativosti remonta zatražio je da mu se isplati 50.000 eura mita, a od drugog okrivljenika preuzeo je najmanje 10.000 eura. Bivši ministar obrane Ante Kotromanović, gostujući početkom studenog u presingu, potvrdio je da je podmićen časnik i da je sve prijavio. Podignuta je optužnica protiv bivših pripadnika HVO-a za zločin u Orašju. Tužiteljstvo tereti Đuru Matuzovića i ostale za ratni zločin u vremenu od travnja 1992. godine do srpnja 1993. nad većim brojem žrtava srpske nacionalnosti.
Podsjetimo, nakon što su bivši pripadnici HVO-a uhićeni krajem listopada ove godine, pušteni su iz pritvora krajem studenog, kada su im određene mjere zabrane. S njima je bio uhićen i Marko Bautić, protiv kojega tužiteljstvo sada nije podiglo optužnicu. Razgovarali smo s odvjetnikom Đure Matuzovića, koji je pojasnio daljnje korake. Uvijek postoji zakonska mogućnost da u toku postupka i zakonom predviđenih razloga tužitelj predloži mjeru pritvora. Ali koliko je meni poznato, nije predložena mjera pritvora uz ovo optuženje. Sud Bosne i Hercegovine u svojoj praksi uobičajeno u mjesecu u kome optužnica je podnesena potvrđuje tu optužnicu. Ukoliko je potvrdi, nakon što odbrane iscrpe mogućnost ulaganja prigovora, zakazat će se suđenje i onda to suđenje traje, ajde uvjetno rečeno, godinu dvije. Ja bih bio vrlo loš odvjetnik kad bi javno govorio o smjeru odbrane, tako da vam to neću reći, ali reći ću vam nešto drugo. Prije par sati sam razgovarao s generalom Matuzovićem. General Matuzović je spreman dati svoj odbor, on će vrlo rado učestvovati u tom postupku, obzirom da on potvrđuje ono što mi je uvijek govorio, da se ne osjeća krivim u svezi ovog optuženja. Dvije vijesti iz svijeta. Bez pregovora s Washingtonom u ponoć je u Siriji na snagu stupilo primirje dogovoreno uz posredovanje Rusije i Turske. Usprkos sporazumu sirijske vlade i pobunjenika, kod Damaska je bilo sukoba. Kremlj je nešto ranije priopćio da je sirijski predsjednik Bashar al-Assad potvrdio Putinu da je spreman poštivati sporazum, kao i to da bi sukob u Siriji mogao biti riješen ako izabrani američki predsjednik Donald Trump ispuni svoje obećanje i popravi veze s Rusijom. Turski predsjednik Erdogan, međutim, kaže da će Ankara nastaviti borbe s pobunjenicima na sjeveru Sirije zato što se primirje odnosi na terorističke organizacije. Imamo priliku zaustaviti krvoproliće u Siriji. Ne smijemo propustiti tu šansu. To je povijesna prilika. Ipak Turska će se nastaviti boriti protiv terorističkih organizacija. Prije svega protiv takozvane Islamske države, sve dok ne bude zagarantirana sigurnost naših građana. Ruski predsjednik Vladimir Putin izjavio je da Rusija neće nikog deportirati kao odgovor na akcije SAD-a. Putin je rekao da će se daljnji koraci za oporavak rusko-američkih odnosa graditi polazeći od politike SAD-a, koju će provoditi novo izabrani američki predsjednik Donald Trump. Osim toga, ruski predsjednik pozvao je djecu američkih diplomata u Kremlj na novogodišnju dječju priredbu Kremaljska jelka. Na odluku odlazećeg američkog predsjednika Baracka Obame da protjera 35 osumnjičenih ruskih špijuna i uvede sankcije dvjema ruskim obavještajnim agencijama, reagirao je novo izabrani predsjednik Donald Trump. Vraćamo se u Hrvatsku. U blagdanskom duhu zagrebački gradonačelnik Milan Bandić sa suradnicima podijelio je 100 poklon paketa djeci izbjeglicama u zagrebačkom hotelu Porim. Čim su darovi stigli, nastalo je veselje, no kako djeca u prihvatilištima inače provode vrijeme te kako se snalaze u za njih nepoznatoj zemlji, zna Vanja Kranic. Zidove male sobe u 9 mjeseci koliko u njoj živi prekrila je svojim slikama. Umjetnica iz Irana Mirjam tako je u zagrebačkom Porinu kratila vrijeme dok je Hrvatska odlučivala o njezinom azilu i dok su njezine djevojčice 2 od 3 u školi. Now we are safe. Sada smo na sigurnom. Moja su djeca dobro, idu u školu. Dobro su u školi, govore i hrvatski. Mislim da im ide super. Učiteljica je zadovoljna s njihovim napretkom. Sada su nam odobrili azil i zato smo jako sretni. Rasplet svoje sudbine očekuje tako 550 tražitelja azila u zagrebačkom prihvatilištu. Od toga je 94 djece, od tek rođenih beba do 17 godina. Većina od njih je tu s roditeljima, no 16 od njih i u Zagrebu i u Kutini samo je bez pratnje. Hrvatski crveni križ ima i 2 posebna skrbnika koji zastupaju prava i interese te djece. Isto tako posebnu pažnju posvećujemo njima zašto su oni sami. Imamo službu traženja Hrvatskog crvenog križa koja pokušava naći njihove roditelje da ih spojimo preko Dublina 3, to je direktiva Europske komisije. Od izbjegličkog vala koji je u međuvremenu zaustavljen, mnogi su na posljedku ipak spojeni sa svojim obiteljima, a djeca dok su ovdje prolaze igraonice i radionice na kojima uče. Najveći problem je jezik. U prihvatilištu mi zbilja pokušavamo, mi i ostale organizacije, provoditi radionice učenja hrvatskog jezika i za djecu i za odrasle, tako da im to svakako pomaže. Školska djeca odlaze i na nastavu u okolne škole. 70 sati predviđeno je za njih, i to u 13 različitih zagrebačkih osnovnih i 13 srednjih škola. Desetine su djece već u razredima.
Djeca su vrlo adaptivna, kako naša zagrebačka djeca, tako i djeca. Vi morate znati da ovdje borave djeca iz Pakistana, Afganistana, Sirije, Turske, Iraka, Irana u momentu. I nema nikakvih problema. Djeca razvijaju vještine u međusobnoj interakciji, nova znanja i velim, nema nikakvih problema. Gradonačelnik Bandić, koji je zajedno sa svojim suradnicima jutros u Porinu podijelio 100 poklon paketa punih igračaka, slatkiša i ostalih potrepština, istaknuo je da će se poboljšati i obrazovni program za odrasle, kojeg je dosad prošlo 20 ljudi. U bivšem Mošepijade, a sada Pučkom otvornom učilištu, osiguramo dovoljno nastavnika da uče jezik, jer ovdje su ljudi došli koji ne znaju ni jedan jezik. Da ih zaposlimo, da integriramo, da inkorporiramo u zagrebačko i hrvatsko tkivo, da ne bi bilo, ne daj Bog, problema koji se susreću diljem svijeta. Takve programe, kao i preseljenje u privatne smještaje, prolaze tek oni kojima Hrvatska odobri azil kroz sustav integracije kojeg je dosad civilni sektor često kritizirao i isticao potrebu za promjenom. Akcijski plan za integraciju izbjeglica pripremao se cijele ove godine, međutim zbog raznih političkih komplikacija, kako kažu, Uredu za ljudska prava još uvijek nije usvojen i sve je prebačeno za početak sljedeće godine. Vanja Kranic, N1, Zagreb. I dok se svi lagano pripremaju za sutrašnju najluđu noć, nekim ljudima ovi blagdanski dani, posebno ako su sami, teško padaju. Ipak psiholozi kažu da zapravo blagdanska depresija ne postoji kao takva, nego je osjećaj kod inače depresivnih ljudi pojačan u vrijeme kada nas okolina tjera da se moramo osjećati dobro i veselo. Blagdanska depresija fenomen je koji se u posljednje vrijeme sve češće spominje. Javlja se zimi, a karakteriziraju je bezvoljnost, tuga, smanjeni apetit. Ne znam zašto. To mediji jako napuhavaju, ali to mi sve uvezemo. Mi uvezemo puno besmislenih stvari. Ali jest, ima ljudi kojima je teško, koji su nezaposleni, koji jedva žive, koji su siromašni. Ali on nema ni preblagdansku, ni blagdansku, ni postblagdansku. On nema uopće depresiju, on se bori za svoj život, za preživljavanje. On je možda tužan, on je možda sjetan, što ne može svoje djeci priuštiti što bi trebali, ali to nije depresija. Građani uživaju u božićnom ugođaju i ne razmišljaju o depresiji. Pa ja lično nemam nikakvih depresija i kad vezane uz ove dane, skoro nemoguće. Kako depresija? Ona se povezuje s financijskim izdacima i praznim novčanikom, a Hrvatska je tijekom prosinca već dosegnula rekordnu potrošnju od 12 milijardi kuna. Ja ne razumijem kao koje depresije riječ, kod mene depresije nema, mislim da je ovo jako lijepo i da su ljudi sretni i veseli. Depresija će možda biti nakon jedno 10 dana, ali sad je sve još ok, kad prođe nova godina onda. Još smo puni elana, čekamo večeras i to je to, onda ćemo past u depresiju sljedeći. Utjecaj na zdravstveno stanje je velik, nekada i do mjere da je potrebna liječnička pomoć. No postoje savjeti kako preživjeti depresiju. Lijepo krenuti svoje obitelji, biti kod kuće, fino nešto doma kuhati, umjesto hodati po ovim kobasama, znači biti više sa prijateljima i sa svojim najmilijima. I ne bi trebalo uopće do depresije doći. Ko danas kontrolira troškove, zašto bi bio sljedeći mjesec u depresiji? Osjećaj se ne vezuju s doba godine, već uz vlastitu motivaciju. Blagdanska depresija jednaka je onoj u svako drugo vrijeme. To nije neko novo stanje. Blagdani mogu povećati ono što vas muči. Ali znate gdje je posebna, rekla bih, kao što bi mladi rekli, gdje je kvaka? U tome što mi samo tražimo što nam nedostaje, što mi je teško, što bi rado da imam, a nemam. Umjesto da jedan dan kad čovjek se sam sa sobom hoće sjesti i nekako porazgovarati, onda bi trebao početi s tim sa zahvalnošću i skromnošću što sve ima. Božićna depresija poznata je pod nazivom Christmas blues zbog unutarnje tuge i praznine te osjećaja da su svi sretni osim nas samih. Blagdanska depresija fenomen je koji nam se nameće posljednjih nekoliko godina. Stručnjaci kažu kako ona traje tek nekoliko dana i to najviše u vrijeme zimskih praznika kada se ljudi potroše emocionalno, a i financijski. Hrvati su pak svoj sud donijeli. Depresije nema, ovo je vrijeme ljubavi i darivanja. Ivana Kopčić, N1, Zagreb. A tko radi taj greši, a kad te pogreške budu zabavne? Za kraj ove 2016. izabrali smo pregled nekih zabavnih trenutaka iz našeg svakodnevnog rada na N1. Ček, zapravo da najprije frizuru sam. Ne, dobro, ajde. Malo sam se spetljala.
krivo odmah. Tehnički šef MUP-a Vlaho Orepić. Smijali se na moj račun dugo. Predsjednica Republike susrela s hrvatskim građanima koji žive i rade u toj kakvoj državi. Moje kolegice Gabriel Žalac. Samo trenutak, jel možemo pričekati 2 minute jer smo u live-u? Sorry, Marić je prošao. Gospodine Matejčić, dobar večer. Organiziraju, opet ja ju, ponovit ćemo sad zbog mene. Organiziraju. Ben Jan Dikter, vi ste. Na ovo dobro. Beda stoje. Hvala na upozorenju. Evo, kao što vidite, u Zagrebu upravo prolom oblaka, no pravi politički prolom tek slijedi u danima koje dolaze. Iz kišnog i politički burnog Zagreba javio se Ilija Janić. No, s obzirom na krizu u kojoj se klub nalazi, koliko mogu pomoći? Veselo vidim. Daj još jedno krizi. Može. Voditelja ovdje u Maksimiru, već su stigli i navijači. Stadion bi trebao biti gotovo pun. Očekuje se do 30.000 navijača. Još uvijek ima mjesta samo na sjevernoj tribini. Mislim da boljeg poklona nema, a moram ja okusiti malo ipak čari ovoga snijega. Vidim da je to već objavljeno na N1. Eto, kad pokušavamo biti prvi s razlogom, onda se greške potkradu. Nemojte zamiriti i budite s nama i u 2017. Kako će nam biti novogodišnja noć, ali dani pred nama? Dorijan Ribarić. Dobar večer. Mnogima vrlo hladna kao i današnje jutro. Temperature su se u kopnenim predjelima spuštale čak i do -9, a u Višem Gorju bilo je i još nižih. No dan je i danas obilježila jaka olujna. Ujutro na dubrovačkom području na udare orkanska bura, uz koju su se i ove jedva pozitivne vrijednosti činile kao da je debeli minus. Na vrijeme nam djeluje prostrana i snažna anticiklona koja zahvaća i veći dio europskog kopna, dok se na jugoistoku i dalje nalazi ciklona uz određenu količinu vlage. U takvim okolnostima tijekom iduće noći posvuda suho, uz tek pred jutro umjerenu na oblaku i to u istočnim predjelima. Ipak mjestimice i u nizinskim područjima moguća pojava sumaglice ili magle, osobito pod kotlinama te uz same obale rijeka i jezera. No, kako se čini, kratkotrajno. Danju na zapadu pretežno, ali i drugdje barem djelomice sunčano. Prolazno povećane na oblake će tek nakratko biti na srednjem dijelu Jadrana te u njegovu zaleđu, no od stare godine ćemo se posvuda opraštati uz dosta sunca. Vjetar i sutra na kontinentu slab, na moru će bura, tijekom noći i jutra još ponegdje jaka, postupno oslabjeti, a na otvorenom moru će zapuhati i do umjeren sjeverozapadnjak. Najniže temperature tijekom iduće noći slične ili čak malo niže nego noćas. Dakle, vrlo hladno. U nizinama od -8 do -4, a u najvišem gorju nerijetko i niže od toga. Na Jadranu od 0 na sjevernom dijelu do 3-4 stupnja koliko se očekuje na samom jugu i otocima. Najviše dnevne temperature sutra uglavnom za nijansu više nego danas. Biće većinom između 2 i 5, a uz more od 8 do 11, ponegdje čak i 12 stupnjeva. Prvog dana nove godine i dalje stabilno suho, no bit će ujutro vrlo hladno, u nizinama i maglovito, osobito u Posavini. Ipak bit će dosta sunca, pa će i dnevne temperature biti u malom porastu. Početkom novog tjedna na oblačenje s kišom će postupno zahvaćiti Jadran i krajeve oko njega, poslije podne i dio unutrašnjosti, no bit će osjetno toplije uz jako jugo i još izraženiji jugozapadnjak. Utorak će tmurni oblaci i oborine zahvatiti cijelu regiju, a s još jednom promjenom strujanja uslijedit će i novi pad temperatura. Oborine će tako tijekom dana prijeći u susnježicu, zatim i snijeg, i to ne samo u gorju. No prije nestabilnosti, 2016. ćemo ispratiti uz vedro i suho ili tek malo oblačno vrijeme. Rijetko gdje u nizinama valja očekivati maglu, no svakako očekujte hladnoću. Toliko, ugodna večer. Dnevnik je gotov, u sljedećem u 22 s vama je Ilija Jandrić. U međuvremenu vijesti pratite putem portala N1 Info.com i društvenih mreža, Facebooka i Twittera. Želim vam ugodan nastavak večeri.